Danas ćemo čitati priču o dvije ribe. A priča se zove Uvijek ima nade. Bio je sasvim običan dan u morskoj uvali. Orade, Nada i Milada prevrtale su kamenčiće u potrazi za slasnim zalogajčićima. A onda, odjednom iz čista mira zatreslo se dno mora pod njima. Strašan je tsunami, razoran val što ga budi potres na dnu mora silovito ponio. Koga? Dvije ribe. Naše orade, nadu i miladu. Munjovitom brzinom i zastrašujućom snagom kotrljao ih je po dnu. Bili su uzaludni svi pokušaj da se uhvate te naše ribe za alge, sklone, uz neku stijenu. Bilo je uzaludan pokušaj da se bilo kako zaštite. Kad je sve prošlo, kad je sve utihnulo, naše suoradice zbrajale štetu na dnu mora. A joj, ostrugao mi je sve ljuskice s lijevog i desnog boka, jadikovala je Milada. Sigurno ti je koja ostala, nadala se Nada. Ali ni ona nije bolje prošla. Osim toga ih je razbojnik jedan odvaljao u špiljicu daleko od rodne uvalice na ulaz taj razoran potres grubijan jedan navaljao je kamenje pokušale su naše ribe orade nada i milada ga skloniti ali bez uspjeha previše su bile umorne onako jadne i oguljene vrijeme je prolazilo a pomoći nije bilo. Joj, umrijet ćemo ovdje, jadikovala je Milada. Naći će nas netko, ne brini, nadala se nada. A onda, petog dana od tog strašnog morskog potresa pomaknuo se najveći kamen na ulazu u špiljicu. Bez pomuke u stranu ga je gurnula hobotnica Olgica. Pomagali su i rakovi, lignje i morski konjići. O radice su bile spašene. <laughs> ne mogu ovakva van, vidjet će me svi ovako bez ljuskica, potpuno sam gola, jadikovala je. Tako je, Milada, Ma neće, neće, tješila ju je nada. Noć je sada. Pred špiljicom ih je čekalo sve živo što se je moglo znati i poznati iz rodne uvalice. Na mjesečini su se lelujavo ljeskale ljuskice na ribljim bokovima svih ostalih ribica. A onda, onda je svaka ribica, oradica ili ne, sa svoga boka, lijevoga ili desnoga, otkinula jednu, samo jednu ljusčicu i darovala oštećenima našim oradicama Nadi i Miladi. A oradice Milada i Nada opet su sretno premetale kamči, kamenčiće na dnu rodne uvalice. Ovaj potres, vodeni potres koji se zove tsunami, ostala je neka uspomena koju smo pustili da dalje odleti.